Održana je 15. sjednica općinskog vijeća u Župi Dubrovačkoj, na kojoj je Marko Krise potvrđen za predsjednika općinskog vijeća. Ne bih tako rekao, mislim, svaka sjednica mi je važna. Sad, ja sam bio prije potpredsjednik, sad sam predsjednik, mislim, malo važnija funkcija, odgovornija. Stvarno sam zadovoljan, evo, ovo mi je bila prva sjednica kao predsjednik općinskog vijeća. Da vam budem iskren, bio sam malo nervozan, ali evo, ja se nadam da će svaka biti kao ova. Uz imenovanje novog predsjednika općinskog vijeća na sjednici se raspravljalo i o rebalansu proračuna za 2023. ali i brojnim drugim temama. Nam se povećao za 1.300.000 eura. Neke još od bitnih stavki su što smo prihvatili smo kapitalnu pomoć što se tiče groblja Dubac, znači općina će sada kao i grad Dubrovnik, znači općina Župa plaćava 3.600.000 kuna groblju Dubac za nastavak izgradnje groblja Dubac faze 2. Tema su bili i vrtići, točnije ostvarivanje prava pri upisu u župske vrtiće. Stvarno sam zadovoljan, evo, ovo mi je bila prva sjednica kao predsjednik općinskog vijeća. Da vam budem iskren, bio sam malo nervozan, ali evo, ja se nadam da će svaka biti kao ova, jer evo, stvarno smo se sve usuglasili, dogovorili, neke odluke su prihvaćene čak jednoglasno, naravno neke nisu, uvijek će biti tu brojni zahtjeva, ali idemo prema tome i da ostvarimo što bolji dijalog, dogovor kako bi svima bilo bolje. Otkriva i kada se može očekivati realizacija dogovorenih planova. Pa evo, mislim, što se tiče proračun već ide, neki projekti su krenuli. Što se tiče, ne znam, što se tiče samog izrade izmjena i dopuna prostornog plana, to je sada sve u izradi. Groblje Dubac, znači ta kapitalna pomoć koju Župa Dubrovačka plaća, bit će uplaćena kroz dvije rate ove godine i sljedeće. Tako da ono, sve ide svojim tokom. Krista je do sada obnašao mjesto zamjenika predsjednika. Za mjesto novog predsjednika predložen je sredinom ovog mjeseca, a već je sada zauzeo čelnu poziciju. Njegov zamjenik je Nikša Arbanasin.